Bučići u novotravničkoj općini su posebna sredina, pozitivna, složna. Vjernici i žitelji poduzimaju različite akcije, a u svima sudjeluje i udruga Mladi Fra Marijan Šunjić. Udruga Mladi Fra Marijan Šunjić utemeljena je 2009. godine. Ekipa aktivista ovdje u Bučićima htjela je učiniti neke lijepe stvari po uzoru na Fra Marijana Šunjića. Kako već znamo, on je bio najveći sin koji je rođen u našoj župi i imali smo već veliki uzor, tako blizak u susjedstvu, da kažem. I onda smo krenuli, mislim, krenuli su moji prethodnici. Stjepan Dujo je bio prvi predsjednik udruge mladih Fra Marijan Šunjić. On je skupio oko 30 mladih i krenuli su tako od ničega. Od ničega su postigli mnogo. Od provođenja ekoakcija preko obilaska starih i bolesnih do čuvanja tradicije i običaja svoga naroda. Udruga Fra Marijan Šunjić izrasla je u lijepu i važnu priču koja je nadišla lokalne okvire. Tako reći, bili su na usluzi cijeloj župi i cijelom ovom kraju. I iz tako jednog nižeg nivoa udruga je krenula rasti. I došli smo sada, evo, 11-12 godina kako već postoji i živi. Što trenutačno rade, što pripremaju? U planu nam je, evo kako je već župnik najavio, imat ćemo na ljeto pravu manifestaciju Dane Fra Marijana Šunjića. Započeli smo jedan veliki projekt na koga sam osobno jako ponosna. Naime, dobili smo od Vlade Republike Hrvatske 180.000 kuna i pravimo dječje igralište dolje na mjestu koje je poznato kao Neubar je poslovna zona. S tim da se baziramo tako na mlađe generacije, kako bih oni jednog dana mogli nastaviti tim putem koji mi koračamo. U kolovozu čuli smo mladi će sudjelovati u kulturno-duhovnoj manifestaciji Dani Fra Marijana Šunjića. Treba ga približiti žiteljima cijele Lepeničke doline, a i šire. Sad govoriti o opširno trebalo bi nam puno vremena, zato ćemo to ostaviti za vrijeme Dana Fra Marijana Šunjića, koji će se održati od 19. do 22. 8. uz jedan bogat kulturno-umjetnički program koji će se ovdje održati i dolje u crkvi i ovdje također. Iziće spomenica župe, nadamo se ako Bog da se bude teko po planu koja se već naveliko radi i koju piše Fra Velimir Valjan. Izdaćemo jedan prigodni kalendar katolički za sljedeću godinu tim povodom i naravno bista koja će biti postavljena ovdje, koja će biti trajan spomena tog čovjeka. Biskup i provincijal Fra Marijan Šunjić je među ostalima bio i zauzet za potrebite. Nije predaja, nego istina. Prodao je svoga jedinog konja kako bi kupio žito za kruh i ublažio glad koja je vladala polovicom 19. stoljeća. U Ovčarevu, dakle, ljuta glad je vladala, on je kao župnik gore. Konj je u to vrijeme značio puno, ko danas Mercedes. Ja. I on je to prodao da bi pomogao tim određenoj skupini ljudi gladnih da bi održao život, da bi im dao hranu. Dakle, puno će biti toga o čemu ćemo govoriti o Fra Marijanu, njegovim zaslugama i kažem, on je pokopan u Gučoj gori, da budemo tu precizni, znači gore njegov grob u Samostalskoj crkvi, mi ćemo kao Bučićani otići hodočastiti gore, znači na jedan od ta tri dana, ići ćemo gore, imat ćemo svetu misu, izmolćemo pjelo na njegovom grobu. Zbog svega ovoga, a i drugog što se nije uspjelo reći, treba u kolovozu obvezno biti u Bučićima na danima Fra Marijana Šunjića.